Pozdrav vraga djeco! Dobrodošli na kanal Začarane priče. Ja sam vaša pripovjedačica i večeras ću vam ispričati jednu lijepu šumsku bajku. Priču o jednom hrabrom ježu, njegovim prijateljima iz šume i o tome zašto je svoj mali dom uvijek najljepše mjesto na svijetu. Smjestite se udobno, pokrijte se toplim pokrivačem i zatvorite oči ako želite. Naša večerašnja priča zove se Jež i ježeva kućica. Bila je jednom davna u jednoj velikoj zelenoj šumi mala kućica. Bila je skrivena ispod korijena starog hrasta, tako mala da bi je teško primijetio. Ali za nekoga ta kućica je bila najvažnija na svijetu, a taj netko bio je jež. Zvao se Bodo jer je imao puno bodlji. Bodo je bio mali smeđi jež. Imao je 1000 bodlji na leđima, 2 sjajna crna oka i mali ružičasti nos. Kad bi bio sretan, nosić bi mu se pomicao gore dolje. Kad bi bio uplašen, sklupčao bi se u malu loptu. A kad bi bio gladan, krenuo bi tražiti svoje omiljeno jelo, slatke jabuke i sočne crve. Bodo je svoju kućicu jako volio. Imao je u njoj mekanu posteljicu od suhog lišća. Imao je topli pokrivač od mahovine. Imao je malu zalihu hrane za zimu. Sve je bilo malo, ali sve je bilo njegovo. Svako jutro Bodo bi izašao iz svoje kućice. Pogledao bi nebo, pogledao bi drveće, duboko bi udahnuo miris šume i rekao bi sam sebi: najljepše je biti doma. Onda bi krenuo u šetnju. Tup, tup, tup. Išli su njegovi mali koraci po šumskim stazama. Jednog sunčanog jutra Bodo je krenuo u šetnju kao i obično. Šuma je bila puna prijatelja. Ptice su pjevale na granama, vjeverice su skakutale od stabla do stabla. Leptiri su lepršali kroz zrak. Bodo je rado pozdravljao sve. Dobro jutro, ptice. Dobro jutro, vjeverice. Dobro jutro, leptiri. Svi su mu uzvraćali pozdrav. Ali tog jutra na proplanci ugledao je nešto čudno. Na velikom panju sjedio je medvjed. Veliki smeđi medvjed. Pokraj njega na grani sjedio je veseli zec, a ispod stabla ležala je crvena lisica. Sve troje su nešto raspravljali. Glasno, žučno. Bodo je prišao polako. Dobro jutro, prijatelji. Što se to događa? Medvjed se okrenuo. Imao je veliki, dubok glas. Bodo, dobro što si došao. Imamo važno pitanje za tebe. Zec je skočio sa svoje grane. Da, trebamo tvoj savjet. Lisica je podignula glavu. Imala je oštar, lukav glas. Reci nam, Bodo, gdje je najljepše mjesto u cijeloj šumi? Bodo se nasmiješio. Njegov nosić se mrdao gore dolje. Najljepše mjesto, ponovio je. Pa to je lako, to je moja kućica. Sva 3 prijatelja su prasnula u smijeh. Tvoja kućica, rekao je medvjed, ali ona je tako mala, jedva da se možeš okrenuti u njoj. Tvoja kućica, rekao je zec, ali ona je tako skrivena, niti sunca nema u njoj. Tvoja kućica, rekla je lisica, ali ona je tako obična, samo lišće i mahovina. Bodo je samo slegnuo bodljama. Ipak, rekao je tiho, to je moja kućica i za mene je najljepša. Lisica se nasmijala. Njen smijeh nije bio topao. Bodo, dragi prijatelju, ti uopće ne znaš što je pravi dom. Dođi sa mnom. Pokazat ću ti gdje stvarno treba živjeti. Bodo je pomislio malo. Bio je znatiželjan. Dobro, pokaži mi. Lisica ga je odvela do svoje špilje. Bila je velika, tamna, s puno hodnika. Pogledaj, rekla je lisica ponosno. Ovo je pravi dom. Velika, tamna, skrivena jazbina. Tu mogu spavati cijeli dan, a nitko me ne vidi.
Bodo je pogledao oko sebe. Špilja je doista bila velika, ali bila je mračna, hladna, vlažna. Rekao je Bodo. Lijepo je, ali... Ali što? Upita lisica. Ali ovdje nema lišća, nema mahovine, nema mirisa hrasta. Lisica se ljutito okrenula. Ti uopće ne razumiješ što je pravi dom. I tada je dotrčao zec, skakućući veselo. Bodo, dođi i sa mnom. Moj dom je puno bolji od lisičje jazbine. Bodo je pošao sa zecom. Tup, tup, tup. Išli su njihovi koraci preko proplanka. Zec ga je odveo do velike rupe u zemlji. Bilo je puno tunela, puno izlaza, puno prolaza. Pogledaj, rekao je zec ponosno. Ovo je pravi dom. Puno tunela, puno izlaza. Ako dođe opasnost, mogu pobjeći na 10 različitih strana. Bodo je pogledao oko sebe. Tuneli su doista bili zanimljivi, ali... rekao je Bodo. Lijepo je, ali... Ali što? Upita zec. Ali ovdje nema mira. Stalno netko prolazi tunelima. Stalno se nešto događa. Zec je nakrivio glavu. Pa to je super, zar ne? Za tebe jest, rekao je Bodo nježno. Za mene ne baš. I tada je s velikog stabla dubokim glasom doviknuo medvjed. Bodo, dođi i kod mene. Vidi pravi dom. Bodo je pošao i kod medvjeda. Tup, tup, tup. Opet su išli njegovi mali koraci. Medvjed ga je odveo do velike, prostrane spilje ispod brda. Bila je ogromna. Imala je visoke stropove. Puno prostora. Pogledaj, rekao je medvjed ponosno. Ovo je pravi dom. Velik, prostran. Mogu spavati cijelu zimu, a još mi ostane mjesta za zalihe meda. Bodo je pogledao oko sebe. Spilja je doista bila ogromna. Rekao je Bodo. Lijepo je, ali... Ali što? Upita medvjed. Ali ovdje je previše prostora. Osjećam se izgubljeno, a ja volim svoju malu toplu kućicu. Medvjed se počešao po glavi. Nije razumio. Ali Bodo, dragi prijatelju, tvoja kućica je samo mali rupica ispod hrasta. Ovdje kod mene mogao bi živjeti kao kralj. Bodo se nasmiješio. Njegov nosić se pomicao gore dolje. Hvala ti, medvjede, ali ja ne želim biti kralj. Ja samo želim biti jež u svojoj kućici. Sva tri prijatelja nisu razumjela. Pa što ti je tako posebno u toj kućici? Upitala je lisica. Što tamo imaš što mi nemamo? Upitao je zec. Reci nam, Bodo, upitao je medvjed. Bodo je sjeo na malu travku, pogledao je svoje prijatelje i počeo pričati. Dragi prijatelji, rekao je, u svojoj kućici imam puno toga. Imam svoju posteljicu od suhog lišća. Kad legnem u nju, lišće tiho šuška. Šuš, šuš, šuš. To je glazba moje kuće. Imam svoj pokrivač od mahovine. Kad se pokrijem, mahovina me grije kao zagrljaj mame. Imam svoj prozorčić, mali otvor u zemlji. Kroz njega gledam zvijezde kad ne mogu spavati. Imam svoj kutak za jelo. Tamo čuvam slatke jabuke, pa kad sam gladan, mljac, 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 slatko uživam. Imam svoju malu vatricu, zimi ona grije, a njen sjaj me podsjeća na mamu, koja me kao bebu grijala ovako isto. I najvažnije od svega, imam mir, imam tišinu, imam svoj svijet. Lisica je polako sklopila uši. Zec je spustio glavu. Medvjed je počešao bradu. Rekao je medvjed tiho. Razumijem, šapnula je lisica. Da, rekao je zec, razumijem.
a Bodo je nastavio. Vidite, dragi prijatelji, dom nije velik ili malen. Dom nije skupi ili jeftin. Dom je tamo gdje se osjećaš ti. Za tebe, lisice, dom je velika špilja. To je tvoj dom i ti si u njoj sretna. Za tebe, zeče, dom je rupa puna tunela. To je tvoj dom i ti si u njemu sretan. Za tebe, medvjede, dom je velika spilja. To je tvoj dom i ti si u njoj sretan. A za mene, moja mala kućica ispod hrasta je moj dom i ja sam u njoj sretan. Sva tri prijatelja su se pogledala. Medvjed je prvi progovorio. Bodo, oprosti nam, smijali smo se tvojoj kućici, a trebali smo razumjeti. Svaki dom je poseban, na svoj način. Lisica je kimnula. Da, oprosti, Bodo. Zec je skočio. I ja se ispričavam. Tvoja kućica je prekrasna, jer je tvoja. Bodo se nasmiješio. Njegov nosić se opet pomicao gore dolje. Nema na čemu, prijatelji, ali sad idem doma. Sunce ide za zalazak, a ja volim biti u svojoj kućici kad padne noć. I tako je Bodo krenuo natrag. Tup, tup, tup. Išli su njegovi mali koraci kroz šumu. Sunce je polako zalazilo, nebo je postajalo ljubičasto zlatno. Ptice su pjevale svoje večernje pjesme. Konačno, Bodo je stigao do svoje kućice, ispod starog hrasta, skrivene, male, savršene. Ušao je unutra, sklupčao se u svojoj posteljici od suhog lišća. Pokrio se mahovinom. Šuš, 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 šuškalo je lišće pod njim. Pogledao je kroz svoj mali prozorčić. Prva zvijezda je već sjala na nebu. I Bodo je tiho rekao, prije nego što je zatvorio oči. Najljepše je biti doma. Onda je polako, polako zaspao. Hrn pšu, hrn pšu, disao je mirno u svom toplom domu. A daleko, daleko, u dubokoj šumi, tri njegova prijatelja su sjedila zajedno pod mjesečinom. Medvjed je polako rekao, Bodo je u pravu, idem i ja svojoj špilji. Vrijeme je za počinak. Lisice, i ja idem svojoj jazbini. Zec je skočio, i ja idem svojim tunelima. I sva tri prijatelja su krenula svako u svoj dom. Različite domove, različite oblike, različite veličine, ali svaki dom bio je poseban, jer su bio njihov. I tako su te noći sva četiri prijatelja spavala mirno, svatko u svom domu, svatko sretan, a nad šumom mjesec je sjao tiho, čuvao je njihove snove. Eto, draga djeco, to je bila naša večerašnja priča. Možda ćete jednog dana imati veliku kuću, možda ćete imati malu, možda ćete živjeti u stanu, na selu, u gradu, možda ćete putovati po cijelom svijetu. Ali salamtite ovo, dom nije zid, dom nije krov, dom je mjesto gdje se osjećate sigurno, gdje vas vole, gdje vas čekaju. Vaš dom je već najljepše mjesto na svijetu, jer je vaš. Sad zatvorite oči, pomislite na nešto lijepo i zaspite mirno, znajući da uvijek postoji netko tko će vas zaštititi. Laku noć i lijepe snove. Vidimo se uskoro u novoj začaranoj priči.